rukopisna kolekcija se sastoji od 10.585 kodeksa, odnosno negdje otprilike oko 20.000 dijela. Ta dijela su na arapskom, turskom, perzijskom i bosanskom jeziku pisano Alhamijado, arapskim pismom, odnosno takozvana Alhamijado književnost. Obuhvaćene su sve teme koje su se izučavale u vrijeme kada su rukopisi nastajali. Naravno, najveći dio je vjerski tema, kao što je tefsir, Kur'an, tefsir, hadis, islamsko pravo itd. Međutim, veoma značajan dio ove kolekcije otpada na medicinu, matematiku, astronomiju, logiku, filozofiju, historiju, jer to su sve predmeti bili koji su se izučavali u obrazovnim institucijama, u medresama, u mektebima za koje su ti rukopisi pripremani, za koje su i nabavljani. Najstarije dijelo koje mi čuvamo ovdje prepisano je 1105. godine. Riječ je o enciklopedijskom dijelu oživljavanja islamskih znanosti od čuvenog islamskog filozofa i teoretičara Muhammeda al-Gazalija. Dijelo je prepisano 5 godina prije smrti samog autora i bez ikakve sumnje najstariji primjerak na svijetu toga prepisa, toga rukopisa. Također, biblioteka u svojoj kolekciji posjeduje i čuva negdje oko 50-ak drugih dijela nastali prepisani u 12. stoljeću. Ono što hoću da istaknem jeste i ovaj umjetnički dio. Tako da biblioteka, odnosno rukopisna zbirka, sadrži same krune, same dragulje islamske kaligrafije i islamske umjetnosti. Ne mogu, a da među njima ne istaknem džuzeve, odnosno dijelove Kur'ana, koje je veliki vezir Mehmed Paša Sokolović naručio da se urade za njegovu džamiju u Sokolovićima kod Rudog u 16. stoljeću. Osim toga, tu je desetine također vrlo lijepo iluminiranih, ukrašenih zlatom oivičenih rukopisa koji su nastajali bilo na ovim našim prostorima, bilo diljem islamskog svijeta. Još jedan dragulj, to je Kur'an Fadil Paše Šerifovića, koji je on naručio polovinom 19. stoljeća, prepisane 1849. godine u Meki od strane jednog Dagistanca, koji je on naručio kao urnek za Gazi Husrebegovu džamiju, da bude primjer iz kojeg će se prepisivati ostali primjerci Musafa. Mi ovdje čuvamo desetine, stotine dijela napisanih rukom naših ljudi. Bilo da su prepis, komentar ili originalna dijela. Od toga ću istaći dijela, i to u autografima, Ali Dede Bošnjaka, Abdullaha Bosnevija, Šehijuje, Mustafe Jubovića, Ibrahima Opijača, Hasana Kjafije Pruščaka. Ono što treba imenom i prezimenom istaći jeste historija Bosne Muhamedije Enveri Kadića, koju čuvamo ovdje, a sastoji se od 30 svezaka, odnosno oko 10.000 rukom pisanih stranica naše historije od polovine 14. do prve polovine 20. stoljeća. Upis u registar memorije svijeta je kruna, rekao bih, i da kažem, priznanje ili dar i Gazinoj biblioteci povodom njenog 480. rođendana od osnivanja i kontinuiranog rada. Ali je to i kruna naših nastojanja da svijetu damo na uvid, na korištenje ono što imamo, da otvorimo naše zbirke, da ih učinimo svjetski relevantnim kao što i jesu, ali su bile vijekovima zatomljene.